To o Perišiću, to ne treba trošiti riječi. Mislim, on je želio da dođe u Hajduk, on je to pothranjiva, nije reka načisto kad bi došao, ne vjerujem da će doći u zimskom razdoblju radi toga. Što ima 6 milijuna godišnje u Tottenhamu, onda bi ta 3 milijuna eura žrtvova da bi došao u Hajduka, ne bi bio siguran hoće li igrati, bez obzira što neki tumače kako bi mogao igrati zadnjih 8 utakmica. Sve su to nagađanja, on ipak ima neke godine u kojima su povrede takve prigode, Prigode. takve povrede vrlo teške i tu treba dosta vremena da se čovjek oporavi. Nadam se da će Perišić oporaviti, nadam se vruće da će zaigrati za Hajduka i ostvari svoj san i da će Hajduk s njim biti puno jači.